Dragi učenici, srdačan pozdrav i dobrodošli u novu video lekciju iz geografije. Ja sam Natoša Vinković i danas ću vam govoriti o gustoći i polarizaciji naseljenosti u Republici Hrvatskoj. Nakon odgledane video lekcije moći ćete izraditi i analizirati tematsku kartu gustoće naseljenosti Hrvatske po županijama. Također ćete moći izdvojiti područja različite naseljenosti te obrazložiti najvažnije razloge neravnomjerne naseljenosti. Isto tako moći ćete objasniti problematiku polarizacije naseljenosti. Za obradu nastavne jedinice putem video lekcije koristite isti pribor kao da ste na nastavi u učionici. Ne zaboravite da video lekciju možete zaustaviti nakon što se postavi zadatak i riješiti ga u vremenu koje vam je potrebno. Također se u svakom trenutku možete vratiti na bilo koji dio video lekcije i pogledati ju ponovo. Početkom drugog razreda učili ste razmještaj stanovništva na zemlji te ste spominjali pojam gustoća naseljenosti. Postoji više tipova gustoća naseljenosti, na primjer fiziološka, poljoprivredna, ruralna, urbana, a osnovna je aritmetička ili opća relativna gustoća. Ta gustoća označuje broj stanovnika koji živi na nekom području. Na gustoću naseljenosti su utjecali ili i dalje utječu prirodni i društveni čimbenici. Pod prirodne čimbenike ubrajamo nadmorsku visinu, mogućnosti korištenja pitke vode, utjecaj klime, vrste tla itd. A pod društvene čimbenike ubrajamo društveno uređenje, političku situaciju, itd. Gustoća naseljenosti nekog područja ili države pokazuje smjernice kako bi se taj prostor trebao dalje demografski razvijati. U prošloj nastavnoj jedinici ste učili o broju stanovnika Republike Hrvatske. Kako se broj stanovnika povećavao do 1991. godine, tako se i povećavala gustoća naseljenosti, te je prostor Republike Hrvatske bio najgušće naseljen te iste 1991. Gustoća naseljenosti je iznosila 84,6 stanovnika na četvorni kilometar. Zadnja dva provedena popisa, 2001. i 2011. godine, bilježe pad broja stanovnika, te se isto tako smanjuje i gustoća naseljenosti. Razlozi smanjenja broja stanovnika, a samim time i gustoće naseljenosti je prvenstveno manji broj rođenih, to jest negativno prirodno kretanje, ali i sve veće iseljavanje, većinom mladog stanovništva. Imaju li svi dijelovi Hrvatske podjednaku gustoću naseljenosti? Odgovor je jednostavan, nemaju podjednaku gustoću naseljenosti. Važan čimbenik koji utječe na razmještaj stanovništva je reljef i nadmorska visina. Kakav je razmještaj stanovništva s obzirom na nadmorsku visinu? Na području do 200 metara nadmorske visine živi čak 85% stanovništva. Između 200 i 500 metara živi 13% stanovništva, a iznad 500 metara živi samo 2% stanovništva. Najviše stalno naseljeno mjesto u Republici Hrvatskoj nalazi se u Primorsko-goranskoj županiji, a to je Begovo Razdolje koje je smješteno na 1078 metara nadmorske visine.
Vaš prvi zadatak je izraditi tematsku kartu gustoće naseljenosti Republike Hrvatske po županijama prema sljedećim uputama. Prvi korak. Otvorite poveznicu i preuzmite slijepu kartu Republike Hrvatske na vaše računalo. Poveznica je sljedeća. HTTPS, dvije točkice, zatim dvije kose crtice, bit.ly, kosa crtica, 2, veliko H, 8, veliko I, veliko B, malo P, 5. Zatim otvorite sljedeću poveznicu. HTTPS, dvije točke, kosa crta, još jedna kosa crta, bit, točka, ly, kosa crta, 2, veliko H, 1, g, u, veliko X i veliko S. Nakon što ste otvorili poveznicu, kliknite na izborniku Odaberi datoteku, te izaberite slijepu kartu Hrvatske koju ste preuzeli na računalo. Kada preuzmete slijepu kartu, morate dobiti ovakav izgled ekrana. Kao što vidite, priložila sam vam tablicu sa gustoćom naseljenosti po županijama. Predlažem da koristite sljedeći tumač. Nijanse crvene boje, tako da skalirate najsvjetlija nek bude od 0 do 10 stanovnika po kilometru četvornom, a najtamnija crvena za područja koje imaju više od 200 stanovnika po kilometru četvornom. Sada slobodno zaustavite video lekciju i odradite zadani zadatak. Provjerimo vašu tematsku kartu gustoće naseljenosti. Nadam se da ste i vi dobili sličnu tematsku kartu. Važno je da ste različitim uočljivim nijansama crvene boje označili županije s obzirom na gustoću naseljenosti. Prilikom izrade mogli ste uočiti da je najrjeđe naseljena Ličko-senjska županija, koja ima samo 9,51 stanovnika na kilometar četvorni, a da je najgušće naseljen grad Zagreb sa 1232,48 stanovnika po četvornom kilometru. Na tematskoj karti koju ste izradili mogli ste primijetiti da je područje Republike Hrvatske neravnomjerno naseljeno. U razmještaju stanovništva na razini županija odražava se značajnija koncentracija stanovništva u glavnom gradu te okolnim županijama gdje prednjači Zagrebačka. Osim prema glavnom gradu, karakteristično je premještanje stanovništva iz ruralnih krajeva prema gospodarskim i upravnim središtima županija, kao što su Osijek, Split ili Rijeka. Gustoću naseljenosti ispod državnog prosjeka imaju Sisačko-moslavačka, Karlovačka, Koprivničko-križevačka, Bjelovarsko-bilogorska, Ličko-senjska, Virovitičko-podravska, Požeško-slavonska, Zadarska, Osječko-baranjska, Šibensko-kninska, Vukovarsko-srijemska, Istarska i Dubrovačko-neretvanska županija, odnosno čak 13 županija. Od navedenih 13, po izraženijem trendu smanjenja ukupnog stanovništva ističu se Sisačko-moslavačka, Ličko-senjska,
i Vukovarsko-srijemska županija. Osim reljefnih obilježja, na razmještaj stanovništva tijekom godina utjecao je i neravnomjeran gospodarski razvoj, ratna zbivanja, izražena emigracija, prvenstveno mladog, radno aktivnog stanovništva te niska stopa rodnosti. Županije, koje tijekom godina bilježe porast broja stanovnika, prvenstveno imigracijom su Zagrebačka te grad Zagreb. Na navedenom prostoru živi čak četvrtina hrvatskog stanovništva i kao što sam malo prije navela, prvenstveno zbog uloge kao glavnog grada, odnosno centraliziranosti države. Sve najznačajnije funkcije i sjedišta gospodarskih subjekata su u Zagrebu. Na priloženoj tablici također možete vidjeti da je prema popisu iz 1961. godine na području grada Zagreba živjelo 17% stanovništva Hrvatske, a 2011. u zagrebačkoj urbanoj aglomeraciji živi čak 25%. Svi ti čimbenici utjecali su na polarizaciju razmještaja stanovništva. S jedne strane su grad Zagreb i Zagrebačka županija, a s druge strane Ličko-senjska županija. Takav neravnomjeran raspored stanovništva dovodi do sve većeg gospodarskog, socijalnog i demografskog nesrazmjera unutar teritorija naše države. I došli smo do kraja naše video lekcije. Slijede pitanja za ponavljanje. Prvo pitanje. Usporedite naseljenost svoje županije sa županijama koje vas okružuju. I što zaključujete? Sljedeće pitanje glasi, koji čimbenici utječu na neravnomjeran razmještaj stanovništva u Republici Hrvatskoj? Treće pitanje, izdvojite županije koje su gušće naseljene od državnog prosjeka. Navedite razloge koji su utjecali na gušću naseljenost tih županija. I zadnje pitanje, zašto ni za jednu državu nije dobra polarizacija naseljenosti, pa tako ni za Republiku Hrvatsku?